djecu Gen 4. Predstavljamo vam riječ za život. jednu riječ koja grli cijeli svijet. Isusova majka i njeni rođaci došli su u grad Kafarnaum jer su željeli s njim razgovarati. Ali kako? Isus je bio u Petrovoj kući i razgovarao s učenicima. Tada su apostoli javili Isusu: "Vani su tvoja majka i tvoja braća, žele s tobom razgovarati." No, Isus je pokazao na učenike i odgovorio: "Tko god vrši volju Oca mojega koji je na nebesima, taj mi je brat i sestra i majka." Koje li sreće biti Isusovi brat, sestra i majka? Ali kako? U Matejevu evanđelju zapisana je ova Isusova tajna: "Tko god vrši volju Oca mojega koji je na nebesima, taj mi je brat i sestra i majka." Pogledat ćemo kako Nera iz Italije vrši volju Boga Oca, to jest kako ljubi. Ona kaže: "Moja prijateljica Paula došla je kod mene. Igrale smo se princa i princeze." Paula je rekla: "Ja ću biti princeza." Stavila je krunu na glavu, a Neru nije ni pitala što bi ona željela biti. I Nera je željela biti princeza, ali je iz ljubavi prema Pauli pristala biti princ. Veselo su se igrale, a kad je bilo vrijeme da se vrati kući, Paula je zahvalila Neri na činu ljubavi. Isus se nalazi u srcu Nerine prijateljice Paule. Nera je bila Isusova sestra jer ju je ljubila. Kako je lijepo biti Isusovi brat, sestra i majka!